Petrina rodjendanska torta sastojci potrebno je 8 jaja 200 g šećera 200 g čokolade 250 g margarina 75 g maslaca 200 g prah šećera 150 g seckanih oraha 150 g suvog grožđa ostalo 25 minus 30 komada petit keksa turskog keksa 100 ml mleka, za umakanje keksa 150 g šlaga, 100 g čokoladnog šlag krema, 500 ml mleka, priprema jaja dobro umutiti sa šećerom, sipati u šerpu i kuvati na pari, oko 20 minuta, uz neprestano mešanje. Pred kraj kuvanja, kad varjača već počne da ostavlja trak pod dnu šerpe, dodati čokoladu za kuvanje i mešati da se otopi. Maslac i margarin umutiti sa prah šećerom pa izmiksati sa dobro ohlađenim čokoladnim kremom. Umešati seckane orahe i suvo grožđe. Na tacnu staviti obruč, 22-24 cm, po dnu i okolo poređati petit keks utopljenu mleko i rasporediti fil. Staviti u frižajder na pola sata. Umutiti 150 g šlaga sa 300 ml mleka i staviti preko fila. Vratiti na kratko u frižajder pa skinuti obruč. Umutiti čokoladni šlag krem sa 200 ml mleka i ukrasiti tortu. Uživajte u ukusu. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.